koliko već dugo treniraš hokej i zašto si baš odabrao hokej kao sport za tebe? Pa hokej treniram od kad sam imao 3,5 godine, tata me odveo, tad nisam mogao sam izabrati šta bi trenirao i onda mi se svidjelo i tak sam ostao u hokeju. Jel te zanimaju možda i neki drugi sportovi? Vidjeli smo prije treninga, igru si sa svojim suigračima. Pa da, uvijek igramo nogomet za zagrijavanje i tako da dođemo zagrijani na utakmicu. Ako mali sam imao faza kad mi se sviđali drugi sportovi, ali sam ostao u hokeju uvijek. Da li ti se ikada dogodilo da odustaš, da ti se više ne da dolaziti na treninge, navlačiti sa tom svom opremom? Nije. Znači hokej ti je od uvijek od malih nogu? Je, hokej mi je uvijek bio. Dokaz da je Matiji hokej prioritet govori i činjenica kako je njegov trener vrlo zadovoljan njime. No kao i sve druge trenere brine ga nedostatak ledenih dvorana i vremena koje mladi hokejaši provedu u treningu. Ja treniram s Matijom 3 godine, Matija je dobar igrač i mislim, že kak bi bil treniral gore u Češkoj, Slovačkoj ili tam, bil bi igrač i tako bi bil dobar igrač. Ali nažalost u Zagrebu ne ima puno termina, kak bi imali termina kak imaju igrači gore. Prema procjeni Matijina trenera, 15-godišnjaci bi u prosjeku trebali na ledu provesti 8 sati. Iako Matija tjedno na ledu provede upola manje, uspio je izboriti zimske olimpijske igre za mlade koje se održavaju sljedeće godine. Izborio si se za olimpijske igre mladih. Da, imali smo kvalifikacije u Skills Challenge, to su kao vještine na ledu, brzina i šutevi. Tako je, tamo su bili 30 zemalja i svake zemlje kao jedan igrač ih je predstavljao i 15 najboljih ide na te olimpijske. Tako, uspješno. I kako je to u Finskoj izgledalo? Koji su to skillovi koje si trebao proći, u kojima si se trebao dokazati? Pa tamo je stvarno super, puno bolji uvjeti. Bili smo tjedan dana, je bilo jako dobro. Na ledu morali smo pucati na gol, gađati rupe na golu. Imali smo šprinteve, brzina naprijed-nazad i vještine s pakom, driblinzi i tako. Što se tiče konkurencije, kako ti se činilo, da li ti se čini da možeš osvojiti eventualno i medalju na olimpijadi? Ne znam. Sportski je nadati se. Matija trenutačno igra u momčadi mlađih juniora i juniora, a kako će sljedeće godine napuniti 16, mogao bi zaigrati i za seniorsku ekipu Zagreba. Ali vidimo kak bude buduću sezonu, mislim kak bude na savezu, budu ljudi što hoću, aby mladi igrači igrali za seniore, bude igrat Matija 100% za seniore. Do tada će Matija i dalje nastavljati impresionirati ne samo trenere, nego i sve gledatelje svojom igrom. No Matija nije samo uspješan na ledu, uz to on je i odličan učenik i uvijek sve stiže. Pa kad smo bili manji, teže, imali smo treninge kasno navečer, ujutro je bila uvijek škola i to su bili neki problemi, ali stigao sam sve. Kako Matija ni tada nije odustajao od hokeja, uz ljubav prema ovome sportu, ima i veliku potporu svojih suigrača, ali i svojih roditelja. Pa imam podršku, kako su bili sa mnom u Finskoj, svi su bili tamo, čestitali su mi, sve bilo je super. Što se tiče roditelja, rekao si i sam, tata te odvukao na led, on ti je pokazao hokej. Da. Kakva je podrška tvojih roditelja, koliko te oni podupiru i... Pa dosta me podupire jer treba svaki dan voziti na trening i tako. Mama je uvijek govorila kao škola, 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 kad su bili kasni treninzi, ali ja i tata smo tak nešto. Mogli smo odlaziti tako i... Tako je Matija uvijek spajao svoju ljubav prema hokeju i obveze u školi. Ono što se očekuje od ovog vrlo skromnog mladića je da tako nastavi i dalje. Ja očekujem od njegov golova. On je pucač, urodil se kak pucač. Ja mislim, že takih igrača je malo, a svaku tekmu on zna zabiti gol kak igra za mlađi juniore i ta isto kak igra za juniore. I Matija je sličnog razmišljanja. A očekujem zabijati dalje i to. Za sam kraj jedino što mu možemo poželjeti je puno sportske sreće.